Legende hrvatskog nogometa veterani Hajduka bili su posebni gosti Višnjevačkog kluba na humanitarnom turniru održanom kao pomoć trogodišnjoj Nori Dujmović iz Josipovca, koja je rođena s rijetkom vrstom zloćudnog tumora očne mrežnice na oba oka. Sav prihod od prodanih ulaznica bit će uplaćen za operaciju oka male Nore. Uz to veterani NK Višnjevca odlučili su prihod donirati i Savezu invalida Osječko-baranjske županije s ciljem nabavke kombi vozila za prijevoz osoba s invaliditetom. Nogometna tradicija u Višnjevcu tako se nastavila jer i prošlih sezona gostovale su momčadi poput ekipe Vatrenih, NK Osijeka i Dinama. Uz humanitarnu nogometnu utakmicu održana je pokazna vježba policijskih specijalaca MUP-a koji su demonstrirali tehnike samoobrane i postupanja u situacijama kada je nužna upotreba vatrenog oružja. Sve ovo održano je i prigodom dana mjesnog odbora Višnjevac, ujedno i crkvenog oda.